Mi smo prošli puta vidjeli nekoliko primjera interferencije. Osim one koje smo eksplicitno numerički obradili, smo također spomenuli Sanjakov interferometar. Vidjeli smo kad se on zakrene za minimalni dio stupnja, da se to kompjuterski može registrirati, da se može koristiti u vašoj struci kada se prokopavaju tuneli i nema nikakve druge mogućnosti orijentacija osim one početne s koje ste pošli. Onda smo rekli da je to jako interesantno, a to koliko je to interesantno vidite po broju biliona dolara koje se u tom investiraju. I zapravo to nije začuđujuće jer se većina današnjih komunikacijskih hardvera zasniva dobrim dijelom na optičkoj podršci. I sad ćemo malo pogledati nešto sofisticiranije aspekte tih primjena. Na primjer, prva se vidi ovdje, mi vidimo, možemo razlučiti, to jest AI, Artificial Intelligence, može razlučiti iz slike koje se snimaju satelitski, kojeg je porijekla pojedini izvor svjetlosti po noći ili neka refleksija po danu. I kao što vidite, u katalogu svojih izvora on može detektirati sve od ulične rasvjete preko vozila do, uključujući ptica i leptira, kad su u većim jatima. S druge strane, vi znate da za komunikaciju je danas nezamjenjiv laser i jedno i drugo se svodi na sličnu fizikalnu pozadinu. Naime, na koji način mi možemo razlučiti pojedine objekte jedno od drugih, na koji način možemo znati da svjetlost koju primamo i razlučujemo spektroskopom pripada određenom atomu, a ne nekom drugom atomu. Pa kad smo radili složene sustave, kad smo radili sudare, srazove, kad smo radili Keplerove zakone, Newtonovu gravitaciju i tako dalje, uvijek smo baratali između ostaloga sa centrom masa i mi smo vidjeli da se složeni sustavi gibaju oko zajedničkog centra masa i na sličan način se elektroni u atomu gibaju, odnosno u stanju su određenom s obzirom na jezgru i nukleone, s obzirom na neki zamišljeni centar masa, iako je to samo pseudo-kvantna, odnosno kvazi-klasična aproksimacija, i ovisno o tome koliko ima nukleona kojih je izotopa, kakav je atom, koliko ima protona, koliko ima elektrona, će svjetlost koju takav sistem, takav materijal, takav plin, takva žarulja, takav zapaljeni objekt emitira, biti jedinstveno dana spektroskopskom analizom. Jednako kao što možemo točno znati od kojih se elemenata sastoji neka zvijezda koju promatramo, tako možemo znati od kojih se elemenata sastoji bilo koji materijal koji proučavamo. No, sa današnjom tehnologijom i sa laserima mi možemo znati više. Naime, osnovna metoda određivanja porijekla svjetlosti je prije bila da se materijal zapali, rastali, prisili na zračenje. Danas mi možemo dobiti informaciju iz atoma bez da primijenimo bilo kakvu destruktivnu metodu. Na koji način? Pa kad promatramo, tu ću je malo ići u budućnost, to jest u ona predavanja kad ćemo raditi kvantnu mehaniku, ali ovo je relativno jednostavno i to ste vi uglavnom svi radili u srednjoj školi. Dakle, osnovno stanje u kojem elektron može biti ćemo ovdje označiti sa G. Ovdje smo zanemarili kompletno cijeli atom. Promatramo samo jedan nivo elektronski. On će imati energiju koja odgovara tom stanju. I sad u principu mi možemo nekim stimulacijama, kažemo, ekscitirati taj atom na nekakav nivo, drugi E ekscitirani nivo. On će na tom nivou imati energiju EE. Kada se elektron spušta natrag na osnovni nivo, onda tom prilikom emitira foton. Foton koji je po Planckovom zakonu frekvencije ni i ima određenu energiju, će tu energiju dobiti kao razliku između ove dvije energije. Mi točno možemo odrediti frekvenciju tog fotona. No, kao što sam rekao, mi možemo napraviti i više. Mi možemo probati materijale sa tom istom frekvencijom i ako se te frekvencije podudaraju, onda ćemo dobiti stimuliranu emisiju koja će dati ne jedan nego dva fotona.
I kada se emitiraju fotoni, onda zbog toga što su fotoni takozvani bozoni, to jest vole biti u istom stanju, će se, da tako kažemo, ovaj ulazni foton klonirati sa deekscitiranim fotonom ako se nađe elektron u ekscitiranom stanju. Kada ova dva fotona dođu do sljedeća dva atoma, onda će se to ponoviti, samo što ćemo nakon toga imati 4 fotona, nakon toga 8 fotona. I to onda znači da kada mi hoćemo iskoristiti taj snop, da ćemo imati sve fotone u fazi. Sad je pitanje kako njih orijentirati u određenom smjeru i kako zadržati fotone u tom stanju sve zajedno. Ukoliko samo promatrate dva stanja, to je onda moguće pod nekoliko pretpostavki. Mi smo radili koherentne pretpostavke za dva fotona i za jedan foton kad je interferirao sam sa sobom. Dakle, jedan foton koji ima valni paket, takav koji se prekriva u prostoru, takav da je faza stabilna, da je frekvencija jednaka. Sad je pitanje što od toga možemo ovdje prepoznati. Dakle, imat ćemo očigledno jednaku fazu, zbog toga jer će val biti u istom smjeru i nastat će u zajedničkom procesu kombinacije fotona. Imaće jednaku frekvenciju zbog toga jer je frekvencija određena razlikom energija. No, smjerovi će u principu biti različiti i faze će u principu biti jednake samo za onaj atom na kojem je nastao klon. Mi trebamo nešto više od toga da bismo imali laser, a to više je rezonator, dakle stupica za fotone, koja se sastoji od dva zrcala, jedno djelomično propusnog, jednog nepropusnog. I sad taj rezonator kao gitara, na primjer, podržava stojne valove. Dakle, u principu, uskoro ćemo vidjeti detalje toga, u principu on će podržavati sve valove koji će imati cjelobrojni višekratnik polovica valnih duljina. Međutim, kod ovakvog rezonatora, kod ovakve stupice, stvar nije toliko jednostavna, zbog toga jer mi trebamo uzeti u obzir kompletnu udaljenost L od kraja do kraja, zajedno sa refleksijom na svakom kraju. I sad imate onaj isti skok u fazi kojeg smo imali kod bilo kojeg učvršćenog kraja na niti koja je oscilirala, na primjer, u slučaju gitare. I tada možemo vidjeti sljedeće. Svaki val na učvršćenoj strani, dakle na refleksiji, na zrcalu, će imati skok u fazi. Drugim riječima, kad vi uzmete kompletno udaljenost koja je potrebna da bi val došao u istu fazu nakon refleksije od zrcala, onda vidite da će duljina našeg rezonatora, koja je potrebna za uspostavljanje stabilnog uvjeta oscilacije u rezonatoru, dakle dvostruka duljina L rezonatora, biti jednaka cjelobrojnom višekratniku valnih duljina. Dakle, možemo to gledati na dva načina. Ili kao standardni oscilator u kojem osciliraju polovice valnih duljina, ili rezonator sa stojnim valovima cijelih valnih duljina, u kojem slučaju je potrebno da se promatra svaki sinusoidni val od početka do ponovljene faze u istoj točki. U tom slučaju onda moramo imati da je 2L cjelobrojni višekratnik valnih duljina. Takva refleksija stabilizira smjer zbog toga što će svi valovi koji nisu u tom smjeru odmah izaći iz našeg rezonatora pod nekim kutem. Ostaće samo oni koji su paralelni sa okomicom na zrcalo. Drugim riječima, mi ćemo imati podudarnost u fazi i podudarnost u smjeru. Sad je pitanje što je sa populacijom. U ovom slučaju to nije moguće. U ovom slučaju termodinamički nije moguće podržati bilo kakvo stabilno stanje emisije. Međutim, mi možemo koristiti metastabilno stanje koje zadovoljava uvjet invertirane populacije u smislu da je ovaj prelaz ovdje puno brži od ovog ovdje prelaza. Drugim riječima, većina, kao što je ovdje prikazano, većina elektrona će biti u takvom jednom metastabilnom stanju. Više će ih biti u metastabilnom stanju nego u osnovnom stanju. I kada se postigne ravnotežno stanje,
onda će kroz djelomično reflektirajuće zrcalo konstantno izlaziti snop fotona sa podudarnošću u fazi, jednakom frekvencijom i jednakim smjerom, to jest vrlo malim kutom otklona od pravca u kojem se širi. Na taj način smo riješili osnovni uvjet interferencije i dobili mogućnost ne jednog, nego više koherentnih fotona. Dakle, dok je istina da svaki foton interferira sa sobom, mi ćemo onda razmatrati još i mogućnost da fotoni međusobno interferiraju, ali na drugi način, ne na taj isti način. Dakle, ne standardnom interferencijom. Ovdje je potrebno, dakle, u principu, ako mi imamo dva jako stabilna lasera sa istim metastabilnim stanjem, ako dobro filtriramo fotone iz te rešetke, dakle, ovdje zamislite medium, heli, neon ili već što. Sad ako unutra ubacite još jednu rešetku koja će raspršivati sve druge frekvencije osim one koje vi želite, ili stavite vani neki filter, onda ćete dobiti vrlo dobar koherentni snop sa preciznom frekvencijom, sa određenom fazom koju u principu možete kombinirati sa snopom iz drugog takvog lasera i dobiti interferenciju. I sad je onda pitanje kakva će to biti interferencija. To ćemo vidjeti malo kasnije. Za sad ćemo pogledati detalje koji su bliži vašoj struci, a to je kako se formiraju interferencijske standardne pruge u prostoru i kako ih možemo superponirati i kako ih možemo dobiti da nam tvore nekakvu kvantitativnu sliku koju možemo iskoristiti za mjerenje. Mi smo vidjeli kod eksperimenta sa tincem, polovog eksperimenta, dakle oni od vas, mislim da ste to bili vas dvoje, koji su gledali kroz prostor, vidjeli su da se svjetle i tamne pruge mogu vidjeti u prostoru, a ne samo na ekranu, na zidu iza i nakon reflekcije od tinca. Ta prostorna interferencija nam može poslužiti da, na primjer, mjerimo bilo kakve pomake tako što ćemo u ovakvom interferometru Michelsonovom staviti jedno zrcalo, recimo na most, drugo na obalu, a mi ćemo promatrati kako se mijenja interferencijska slika, to jest kako se mijenjaju pruge kada se most, na primjer, miče pod opterećenjem ili kada se neboder miče pod naletima vjetra. I sad da vidimo uz ono naše znanje koje mi imamo, da bismo mogli ekstrapolirati to znanje, kako možemo razumjeti ovakav jedan interferometar i povezati ga sa onim skokom u fazi kojeg smo imali u rezonatoru u laseru. Pa evo pogledajmo dolazak jednog fotona iz lasera. Sada, što će se dogoditi sa ovim horizontalnim fotonom? On će proći kroz i neće imati skok u fazi, ovdje će imati skok u fazi za pi, 180. Ne? Što će biti sa ovim fotonom? Će on isto imati skok u fazi. On se reflektirao ovdje, recimo da ima isto skok u fazi. Ako ima skok u fazi, onda je taj skok u fazi pi, on će se reflektirati i vratiti natrag. Imat ćemo, dakle, pi, još jedan put pi. Ovdje ćemo imati pi i imat ćemo uvijek konstruktivnu interferenciju. Da li to sve štima? Pogledajmo jedan drugi interferometar koji se zove Mach-Senderov interferometar, na kojem je možda očitiji u čemu može biti problem. Dakle, mi sad hoćemo vidjeti što će se ovdje dogoditi. Val svjetlosti ulazi ovdje, prolazi, ima refleksiju pi ovdje, reflektira se ovdje, ima 2 pi, sve skupa, ne? Ovdje se reflektira, ima pi, ovdje se reflektira, ima pi, ima 2 pi. I vi biste rekli, ok, 2 pi ima konstruktivnu superpoziciju. Ali pogledajte sada što se događa ako prođe skroz. Dakle, imate ovdje prolaz, pi, prolazi skroz. Imate ovdje refleksiju pi, 2pi, 3pi, opet ista stvar. Dakle, čemu je problem? Da ponovimo. Pi, prolaz, pi, 2pi, 3pi, prolaz, 2pi, ne? Razlika. Opet konstruktivna interferencija. Nema razlika. Čemu je problem? Problem je u tome što treba zamijetiti sljedeće. Pazite kako je ovo prikazano. Ovdje je neka crta i ovdje je neka crta. Ta crta, to je sloj dielektrikuma koji služi za potpunu ili 50%-nu refleksiju. To znači da kad je on s druge strane komada stakla, onda nema skoka u fazi. On je kao na neučvršćenom kraju kad promatramo nit, odnosno
na granici između gušće i rjeđe optičke sredine. Dakle, u tom slučaju ovdje imamo pi, ovdje je pi, tu nema promjene, imat ćemo 2pi. Ovdje nemamo pi, ovdje imamo pi, dakle sve skupa 2pi. Šta se međutim događa kada imamo prolaz u gornji detektor? Ovdje ćemo imati prolaz, skok u fazi za pi, prolaz, dakle imat ćemo samo 1pi. Ovdje ćemo imati refleksiju, skok, dakle 2pi, međutim ovdje prilikom refleksije u gornji detektor nećemo imati skok u fazi. Dakle, imat ćemo 2pi nasuprot pi, dakle 1pi, i to znači da ćemo gore imati mrak. Još jedan put. Nema skoka, skok, nema skoka. Dakle, imate samo pi. Ovdje imate pi, skok, još jedan put pi, refleksija, nema skoka. Dakle, imate razliku u piju. Sa 180 stupnjeva pomak, destruktivnu interferenciju. Ovdje nema skoka u fazi, imate destruktivnu interferenciju, zbog toga jer imate pomak od pi. Sad se možemo vratiti na ulogu koherencije u interferenciji. Bili smo napomenuli da je laserski snop koherentan i za dva identična lasera. To onda znači da će njihovi snopovi svjetlosni također biti koherentni i da u principu umjesto Mach centerovog interferometra možemo koristiti samo krajnje polupropusno zrcalo da bismo dobili interferenciju sa samo jednim fotonom. Naime, ako spustimo intenzitet oba dva lasera tako da u jednom vremenskom prozoru imamo samo jedan foton, onda ćemo dobiti uvijek klik samo u ovom detektoru, a nikada u ovome, i na taj način možemo potvrditi mogućnost interferencije s jednim fotonom, ali uz pomoć dva laserska snopa iz dva različita lasera, pod uvjetom da su naravno snopovi koherentni u vremenskom prozoru u kojem promatramo interferenciju i u kojem dobivamo klikove kao potvrdu detekcije fotona. Međutim, striktno u ovom obliku mi ne možemo napraviti eksperiment zbog toga jer je točan položaj nastanka fotona unutar svakog od ova dva lasera neodređen i prema tome mi ne možemo dobiti podudarnost u putevima, tako da sami eksperiment moramo nešto drukčije izvesti koristeći interferencijske pruge kao na primjer u eksperimentu sa dvije pukotine. Imamo dva lasera sa dva snopa, opet sa samo jednim fotonom u vremenskom prozoru, koji su usmjereni prema polupropusnom zrcalu, tako da ovdje zatvaraju mali kut tcheta i u tom slučaju ćemo dobiti maksimume ovdje, ovdje i ovdje, dakle konstruktivnu interferenciju koja će realizirati interferencijske pruge i destruktivnu interferenciju, to je mrak između njih. Naravno, u ovom slučaju mi isto takvu sliku možemo dobiti i u drugom smjeru iznad ovog polupropusnog zrcala. Ovaj pokus su po prvi puta izveli Flegor i Mandel 1967. godine, to jest prije skoro pola stoljeća. Ovdje trebamo uočiti da mi nikad ne znamo iz kojeg lasera je došao foton i to je glavni razlog zašto mi uopće imamo interferenciju. Jer kao što foton interagira sam sa sobom prilikom prolaska kroz dvije pukotine i formira interferirajuće pruge, tako i ovdje foton interferira sam sa sobom kroz dvije staze zbog te neodređenosti nastanka u jednom od ta dva lasera. Prema tome, ova dva lasera formiraju staze za jedan foton i na taj način možemo reći da on interferira sam sa sobom koristeći obje staze ili zbog toga što koristi obje staze da bi bio detektiran tamo gdje postoji konstruktivna interferencija, to jest interferencijske pruge. Pauza. Zapravo tek sad će doći. Da, da. Ok. Ako hoćete, možete mu reći da ću sad imati. Ono.